Meni je jako drago da je ovo bila večer za udrugu za Downov sindrom Zadarske županije, jer nekako ta djeca i ljudi koji imaju Downov sindrom, mislim da doista imaju neku posebnu energiju, možda nemaju neke fizičke predispozicije koje dobiju djeca koja se rode posve zdrava, ali oni dobiju neku drugu vrstu emocionalne ljepote koja je preljepa i uvijek me fascinira. I večeras Jurica koji je tu bio, takav nevjerojatan osmijeh, beskrajno lijepa energija i njegov zagrljaj jako puno vrijedi, tako da mene je to najviše obradovalo večeras. Zaista sa zadovoljstvom smo prihvatili prijedlog da bude ujedno i humanitarna. Uvijek je sport bio na raspolaganju u ovakvim trenucima. Drago mi je da je večer bila izuzetno uspješna, ali ujedno ovo je i rezime naše vaterpolske sezone, gdje smo ove godine osvojili i drugo mjesto u svjetskoj ligi, ali i srebrnu medalju, drugo mjesto na svjetskom prvenstvu. Imamo 100-tinjak članova, što djece, što roditelja, što prijatelja koji volontiraju i pomažu nam. A udruga uglavnom radi na promicanju sindroma Down u redovni sustav, predškolski, školski. Radimo na zapošljavanju. Meni je rođendan večeras. Drago mi je. Da su ti došli. Cijeli put došli. Toliko ljudi podržati udrugu. Ljudi udrugu. Jako mi je drago da su moji kolege sportaši jedni od domaćina ove hvale vrijedne akcije i večere s porukom. Mislim da je red da i ja budem jedna od domaćina u narednom periodu i jako se veselim. Da se Zadar pokazao kao grad koji voli darivati, koji ima srce. Mislim da je ova akcija hvale vrijedna. Pokazali su to ljudi koji su došli u broju. To govori dovoljno o tome da je ipak u ova vremena u koja živimo, da ljudi će izdvojiti za ovakvu jednu akciju i dovoljno je to već da pokažemo da imamo osjećaja za one kojima to treba. Velika mi je čast i zadovoljstvo uveličati ovakav događaj na kojem je to istaknuta humanitarna nota gdje su se sredstva odvojila za udrugu Downov sindroma u Zadru i uvijek se rado odazovem, naročito zato kad su plemeniti ciljevi. Zaista sam jako ponosan da su vaterpolisti plejadi hrvatskih sportaša i u hrvatskom društvu još jedanput pokazali svoju veliku snagu i veliko srce. Jako dobro sam upoznat sa projektom. Velika mi je stvarno bila čast biti danas sa jedno 200-tinjak ljudi iz sportskog Zadra. Nadam se da ovo nije zadnja večera ovakvog tipa i ovom prilikom pozivam sve ostale sportaše da se uključe jer ovo je hvale vrijedna akcija svim ljudima u Hrvatskoj kojima treba pomoć, a jako ih puno ima.